Afrička svinjska kuga i nezapamćeno nevrijeme ovoga su ljeta zadale muke svim poljoprivrednicima, a mnogi su se našli u problemu kako da posluju makar i sa pozitivnom nulom. Sada bi im olakšanje trebalo osigurati smanjenje zakupnine i naknade za poljoprivredno zemljište za razdoblje korištenja od 1. srpnja do 31. prosinca 2023. i za cijelu 2024. godinu. Što se tiče prihoda koji su dio državnog proračuna, 25% zakupnine, otpisuje se takva obveza za drugu polovicu 2023. godine i za cijelu 2024. godinu za područja koja su istovremeno pogođena za posjednike ili za poljoprivrednike koji su istovremeno pogođeni afričkom svinjskom kugom ili neki istovremeno, a neki ili afričkom svinjskom kugom i elementarno nepogodno. To je dvostruka nevolja koja je zadesila zonu ograničenja i ona jest bez presedana u odnosu na sve ostale nepogode koje su ove godine pogodile zemljište. Zakupnina za poljoprivredno zemljište mogla bi biti još i manja, uvažili jedinice lokalne samouprave i preporuku Ministarstva poljoprivrede. Što se tiče zakupnine koja je prihod lokalnih i županijskog proračuna, poštivajući njihov djelokrug, mi smo dali preporuku tom odlukom da oslobode uz jamstvo države da će im tako izgubljena sredstva u korist poljoprivrednika koji su imali štete nadoknaditi u punom iznosu. Iznimno se u visini od 50% plaćanja zakupnine i naknade u dijelu koje je prihod državnog proračuna RH oslobađaju fizičke ili pravne osobe u rangu velikih poduzeća. To vam je otprilike više od to je prema nekim našim procjenama više od 6 milijuna eura za državni proračun ako uzmemo u razmatranje i našu obvezu financiranja gubitaka lokalni proračun. Blizu 7 čak možda, 6-8 govori neka procjena. Ovaj iznos će biti i veći sada kada se afrička svinjska kuga proširila je na području Osječko-baranjske i Brodsko-posavske županije, pa su i štete u sektoru svinjogojstva višestruko veće.